Dobro večer, dobri ljudi. Vi gledate emisiju Bitno mreže TV. Sa mnom su dvije gospođe, Dunja Tadić, majka 18,5-godišnjeg Igora, koji boluje od autizma, i gospođa Žarka Klopotan iz Centra za autizam. Večeras govorimo o autizmu. 06050501 je broj za gledatelje. Dakle, svi vi koji imate problema, koji želite nešto doznati o ovoj temi, javite se. Imam referendumsko pitanje, koliku plaću trebaju imati sabornici koji ne dolaze na svoje radno mjesto, dakle ne može se vidjeti u saboru. Evo imam prijedlog, 0 kuna minimalac, gledao sam koliko je minimalac, 3200 kuna otprilike je bruto, negdje 2,5 je neto, 7000 kuna, to naime smatraju jako dobrom plaćom u Hrvatskoj, ili puna plaća, tako negdje 15-ak. Dakle, imate izbor. Dunja, kako ste shvatili da vaš sin boluje od autizma? Pa Igor je već četvrti, peti dan po rođenju dobio konvulzije. Tako da smo eto, relativno brzo shvatili da nešto nije u redu i vratili smo se u bolnicu i od tog momenta je eto, počelo i neko prihvaćanje i saznavanje o tome što je Igoru i evo što je autizam. A dijagnozu je dobio sa nekih 6,5 godina. Kako se manifestira njegov autizam? Dakle, postoje gradacije te bolesti? Da, pa prvenstveno Igor nije verbalan, znači Igor ne govori. Uh-huh. Ima poremećaj komunikacija, kako kažu, autizam je poremećaj komunikacije. On nije samostalan i za sve što radi potrebna mu je podrška. Dobro, ko mu pomaže? Dakle, vi, ali vi radite, koliko sam čuo. Da, radim. Igor je uključen i ide u Centar za autizam Zagreb i tamo je od 8 do 4 i nakon toga je sa mnom kući gdje mu, ja sam mu najveća podrška i ja mu najviše pomažem i bavim se s njim. Naravno, imam pomoć povremeno gospođu koja mi, evo, kad ja ne mogu ili kad mi je potrebno dodatno par sati nekog odmora, onda ona... Ljude će zanimati, imate li neku financijsku pomoć? Da, Igor ima i ostvaruje pravo na osobnu invalidninu koja iznosi 1250 kuna i ima dječji doplatak koji je 800 kuna. Gospođo Klopotan, koliko, ja sam negdje pročitao da broj autistične djece raste, je li to istina? Tako je. Broj djece sa poremećajem iz spektra autizma iz godine u godinu raste, tako da neka američka istraživanja kažu da čak na stotinu djece je jedno dijete sa autizmom. Stotinu jedno? Da. To je strašna brojka. Da, to je jako, jako velika brojka. Tako da se čak govori o epidemiji autizma. Unatrag 30 godina, od kad se više govori o autizmu i od kad se autizam više prepoznaje i dijagnosticira, djece sa autizmom je sve više i više. Ja bih vas okvirno molio, recimo, da navedete neke simptome. Neki ljudi znaju, ono, koji imaju u svojoj sredini nekog autističnog. Što okvirno, evo, gospođa Dunja je rekla, dakle, ne govori, ne znam, što su, dakle, ti nekakvi znaci autizma? Sama riječ autizam dolazi od grčke riječi autos, što znači sam. Znači, radi se o jednoj sklonosti osamljivanju, a u biti je poremećaja su teškoće u socijalnoj komunikaciji i teškoće u uspostavljanju interakcija i također jedna sklonost repetitivnim i ponavljajućim interesima i aktivnostima. A sam poremećaj ima unutar sebe veliku raznolikost. To znači da se kod svake osobe može manifestirati na drugi način. Postoje djeca ili odrasle osobe sa autizmom koje imaju blago izražen poremećaj iz spektra autizma. Gotovo da ga i ne primjećujemo, neke neznatne komunikacijske teškoće, neku osebujnost ili posebnost. Dok na drugoj strani imamo osobe koje imaju i intelektualne teškoće i teškoće u jezičnom izražavanju, znači ne mogu koristiti jezik za komunikaciju, mogu imati i epilepsiju,
također mogu biti, može biti povezano i sa teškim socijalnim prilikama, tako da onda govorimo o teškim slikama autizma. Mogli bismo reći da se radi o jednom kontinuumu ili, kako kažemo, spektru, gdje su na jednoj strani osobe koje imaju potrebu za jako velikom podrškom, dok su na drugom kraju osobe koje će im trebati možda vrlo malu potporu i moći će se dobro uključiti u društvo. Dunja, kako okolina gleda na takvu djecu? Je li imate vi nekakvi problema? Ljudi znaju biti prokleti, ono da narodski kažem. Pa ja zaista ne mogu reći da za sve ove godine da smo imali sad neki većih problema. Naravno da tu i tamo dolazi možda do nerazumijevanja nekog oblika Igorovog ponašanja u javnosti, gdje ja njemu ponekad ne mogu objasniti da nešto se ne može, ili on ima tu potrebu da ostvari neki svoj naum i neku svoju želju, pa onda imate poteškoću da zapravo kažete da je to u tom momentu nemoguće, i onda bi on manifestirao svoje nezadovoljstvo vikanjem ili bi se bacio možda na pod ili tako nešto, i onda bi ljudi možda češće pomislili da je zapravo neodgojen, da je zločesti i ovaj... I eto, da je tako nešto u pitanju. Ja sam imala, eto, baš da navedem možda konkretni problem, možda sa susjedom koji nema razumijevanje za neku određenu buku koju Igor proizvodi, pa znate kako živi, sad mi živimo u unajmljenom stanu, pa eto, to nam je bio neki od problema. Ali općenito, mislim da ljude kad upoznate sa problemom i malo više kada upozna Igora, da se onda stvara ta jedna veza i razumijevanje. Jer to su stvarno djeca koje je lako zavoliti onog momenta kada ih razumijete. A činjenica je da ih je ponekad teško razumijeti. Ali evo, uz našu pomoć, ja kažem, kako Igor ne govori, onda smo mi svi nekako njihovi i zastupnici i govorimo u njihovo ime. Stvarno jako puno znači pričati o autizmu. Evo i ova emisija isto je meni osobno jako drago, što je upravo tema autizam, naiđete na razumijevanje kod ljudi. Ljudi imaju empatiju onog trenutka kad zaista shvate da je to, da je autizam stanje, da ta djeca su, evo, ajmo reći, bolesna, mada ja kažem. Gospođo Žarka, može li se autizam u bilo kom obliku liječiti? Prvo treba reći da autizam nije bolest. Autizam je razvojni poremećaj koji se javlja u ranom djetinjstvu i on traje cijeli život. Slika se može tijekom života mijenjati, mnogo se toga može poboljšati i promijeniti uz adekvatnu stručnu pomoć ako se s djetetom počne na vrijeme dok je još malo pravovremeno raditi. Ali, nažalost, radi se o problemu s kojim će se, kad je on dijagnosticiran, s tim problemom će se osoba i obitelj morati nositi cijeli život. Zato je izuzetno važno pravovremeno prepoznati da dijete ima, kako mi to kažemo, odstupanje od urednog razvoja, dakle da se ne razvija kao njegovi vršnjaci, kao djeca iste dobi, vidjeti kod stručnjaka, prvenstveno u zdravstvenom dijelu, o čemu se radi, što je problem, gdje je odstupanje, o kakvom se komunikacijskom problemu radi, i paralelno sa tim detektiranjem, dijagnosticiranjem, potrebno je djetetu i cijeloj obitelji i pružiti i stručnu pomoć. Rekli ste da to nije bolest. A što se onda događa? Mislim, ja sam danas malo i pogledao i literaturu i tako dalje, i stekao sam dojam da zapravo nitko ne zna što autizam stvarno jest. Dakle, postoje neke teorije, pa neki genetski kodovi, svašta nabrajaju, ali nisu me baš uvjerili. Dakle, što, imate li vi uopće predodžbu? To je, mi kažemo, jednostavno neurobiološki poremećaj. Dakle, negdje u središnjem živčanom sustavu postoji problem. Točno ne možemo reći gdje. Mnoga djeca su prošla mnoge zdravstvene preglede i snimanje mozga i da bi sve bilo u redu. A opet u ponašanju postoji odstupanje i u ponašanju postoje veliki problemi. Autizam se dijagnosticira prvenstveno na osnovi simptoma, znači na osnovi onih znakova koje dijete manifestira kroz svoje ponašanje. Autizam jest velika zagonetka i još uvijek i za stručnjake
i za stručnu javnost, zato što ne možemo sa sigurnošću još uvijek reći niti što je uzrok autizma, niti sa sigurnošću znamo zbog čega je njegova pojavnost sve veća i veća, zašto, ono, kako sam rekla, govorimo o epidemiji autizma, zbog čega se to događa, da li zbog toga što ga lakše uočavamo i vidimo, zato što su možda dostupni dijagnostički instrumenti, više se njime bavimo, ili je uzrok ili je uzrok nešto drugo. Govori se o genetičkom uzroku, ali nije sa sigurnošću potvrđeno. Pa evo, Dunja, jel imate vi, ste imali takvih pojava u obitelji? Ne. Autizam i teško ga i dijagnosticirati, jer je on zapravo je ovako nekako najjednostavnije objašnjeno, uglavnom na osnovu nekih znakova, ili ovo što je gospođa Žarka rekla, odstupanja od urednog razvoja, vi shvatite da nešto sa djetetom nije u redu. Ne postoji niti jedan nalaz, niti pretraga koju smo mi obavili, a vjerujte da smo za ovih 18 godina stvarno puno, puno toga napravili i ovdje i vani, koji nije bio uredan. Sad vi radite i magnet, radite ultrazvuk. Znači, dijete je apsolutno zdravo po svim. Da. Ja sam imala situaciju gdje je meni jedna zaista priznata liječnica ovdje iz Zagreba rekla, mene nalazi vašeg sina izluđuju, jer se ja nemam zašto uloviti. I zaista je bilo tako. I krvne pretrage, i sva snimanja mozga, i sve što smo radili, genetske pretrage, čak smo radili i neke pretrage koje smo slali u Ameriku, znači u neki laboratoriji koji ima zaista širi spektar i mogućnosti utvrđivanja neke metaboličke disfunkcije ili slično, i od tamo su se nalazi vratili uredni. Ali slika djeteta je ono kako se Igor ponašao i evo odstupao od razvoja svojih vršnjaka i je ukazivao da zaista nešto nije kako treba. Moram vas pitati pitanje, kako ste se uspjeli pomiriti s činjenicom da vam je dijete bolesno? To je definitivno proces. Vi, naravno, Igor je naše prvo dijete i vi to dijete zamišljate kako će sve da bude, eto, divno i krasno. Ja sam se vidjela u šetnjama i igrama sa djetetom i onako zamišljala sve ono što bi bilo, jel, uobičajeno kad dobijete dijete, i dogodi vam se onda tako jedno trežnjenje gdje vam kažu da nešto nije u redu i pritom još dodatno ne mogu utvrditi što to nije u redu. Pa se nađete u situaciji gdje vam liječnik kaže, zbog tih konvulzija koje je Igor imao, koje su zapravo mali epinapadi, ali do određenog doba se zovu konvulzije, određenog doba djeteta, gdje smo rekli, moli Boga da je epilepsija, što vama zvuči strašno, ili ne znam, moli Boga da je ovaj poremećaj ili onaj poremećaj, kao šta sve može biti. Kod mene je nekako taj proces prihvaćanja trajao sigurno par godina i najteže vam je shvatiti da ne postoji niti instant lijek, gdje vi imate jednu fazu gdje misli taj doktor je sad probao uvesti ovaj lijek, pa ova terapija, ona terapija, e, to je sad to. Znači, on će sada pije te neke lijekove određeno vrijeme i bit će izliječen. Trebate prihvatiti to i trebate prihvatiti ono što je možda najteže, da je to za cijeli život. Shvatite da nema lijeka i da u mogućnostima koje su vam dane i u situaciji u kojoj ste se našli, imate jedan izbor, a to je da prihvatite i da se uhvatite u koštac s tim i počnete borbu. Znači, da onog momenta za to dijete napravite najbolje što možete napraviti, da je u vašoj moći. I tek kad vaša prava borba i upornost i znači hvatanje u koštac sa autizmom može zaista da početi samo onog momenta kad ste to prihvatili. Gospođo Žarka, ljudi, evo, Dunja je priznala kako je njoj izgledalo. Rekla mi je, razgovarao sam s raznim gospođama koje se bave autizmom dok sam dogovarao emisiju ko će doći, neće doći, pa mi je rekla jedna gospođa iz Rijeke, koja je isto članica tih udruga, kaže ima ljudi koji jednostavno ne mogu to prihvatiti jako dugo godina. Što s tim ljudima? Kako im pomoći?
teško je, roditelju je teško prihvatiti da s djetetom nešto nije dobro. Svi znamo kako kada dijete ima samo malo povišenu temperaturu ili kašlje ili loše napiše zadaću ili dobije jedinicu, kao roditelji se uznemirimo. A kako li je onda tek teško kad se radi o jednom razvojnom poremećaju koje traje cijeli život, ili kako li je tek teško kada dijete ne može govoriti, ono može nekim znakovima ili sličicama ili kako je već osposobljeno izraziti svoje osjećaje. Vi ga učite u ovom centru da se tako izražava. Da. A kako se onda, Igor, kako vi razumijete? Možete mi to malo pojasniti? Šta on pokazuje rukama ili sličicama ili čime? Da, ovisi. Ima neke slike koje on zna upotrebljavati, koje raspoznaje, ali ja možda nisam tu prava osoba da to reći, jer ja onog momenta kada Igor trepne, ja znam što on želi. Osobe koje provode vrijeme s njim u Centru za autizam su stručne osobe koje također... Da, kako ali zapravo mi možemo po djetetu, promatrajući dijete, poznavajući dijete, po njegovim gestama, po držanju, po pogledu, po nekoj napetosti ili opuštenosti koja se može javiti, tako po neverbalnim znakovima mi te kako možemo iščitati. Znači, morate biti jako, jako stručni za to. Moramo biti zainteresirani, moramo biti uključeni i promatrati dijete. Imam prvi poziv, vidjet ću, možda neko treba pomoć. Halo, izvolite. Halo, dobra večer. Dobra večer. Evo, čuo sam vaš razgovor i vašu emisiju, pa sam se odlučio javiti. Naime, otac sam djeteta koje isto također ima simptome autizma i dijagnosticiran je autizam. Pa me zanima, ovdje čujem, znači, da je autizam povezan genetski, da lijeka za autizam nema, da struka ne zna što je uzrok autizma, ali da praktički znaju da je autizam u porastu. Mislim, ti podaci, ok, to su podaci svi koji izlazu u novinama dnevno i javno, ali ako ćemo onda biti iskreni, onda trebamo govoriti o autizmu ne kao porast autizma, nego autizam je stvarno epidemija, jer ako uzmemo da je 1970. godine svako 10.000 dijete imalo autizam, 2000. godine je svako 250. dijete imalo autizam, 2009. svako 110. dijete ima autizam, a u 2013. godini svako 50. dijete ima autizam. Pretpostavka, znači statistički, 2025. godine će svako drugo rođeno dijete imati autizam. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, zbog čega se ne govori otvoreno, ako već imamo podatke, zbog čega se ne govori o povezanosti autizma i cjepiva, jer je sada prije nepunih 6 mjeseci izašla studija od jednog najuglednijeg instituta Robert Koch u Njemačkoj, koju naša javnost uopće nije izašla u medije, gdje otvoreno se vidi da je autizam direktno povezan sa porastom cijepljenja i samim novim vakcinama. To je druga stvar. I treća stvar, zbog čega se ne govori o autizmu i stvarnim simptomima autizma, jer najlakše je reći da je genetika uzrok autizma. A svi dobro znamo da autizam nije samo genetika, da nama u familiji, kod većine ljudi, genetski nije bila autizma, znači uzrok je neki drugi, pa bi se trebalo pozabaviti sa tim uzrokom, a mislim, nauka, tehnologija ide toliko daleko da možemo ići na svemir, a da neke stvari za koje je mnogo jednostavnije i već postoje znači studije koje pokazuju uzrok autizma i koje pokazuju da je autizam povezan sa parazitima, sa vakcinama, sa onečišćenjima. Sad mi je već jasno što ste željeli reći. Gospodin zapravo postavio tri pitanja. Evo, vi ste stručni. Je li postoji stvarno opasnost da svako drugo dijete bude autistično? Ovako, ja moram još dopuniti svoje izlaganje i reći da u registru za osobe sa autizmom pri Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo ima upisano u Hrvatskoj oko 800 djece sa autizmom. Da, 760. Prema onim epidemiološkim podacima kakvi su u Americi, u Hrvatskoj bi trebalo biti 12.000 djece sa autizmom. Oni nisu registrirani. Mi ne možemo sa sigurnošću
reći da li ih doista ima 12.000. Ali se sumnja da bi moglo biti. Da, ali se sumnja da bi moglo biti. Drugo, rekli smo da ne znamo točno što je uzrok autizma. Dobro, da se gospodine, to i dalje... malo krivo je očito razumio, vi niste rekli da je samo genetika u igri. Recite mi, ovo pitanje me isto zanima, dosta se ratuje oko tog cjepiva. To je jedno pitanje koje je sigurno za jednu široku diskusiju gdje bi trebali biti uključeni i zdravstveni djelatnici i pedijatri i osobe koje doista mogu kompetentno govoriti o cijepljenju. Postoje neka istraživanja koja kažu da je cijepljenje uzrok autizmu, pogotovo živa koja je navodno prije bila u cjepivu kao neki nositelj. Postoje također istraživanja koja kažu da to nije točno. Ja ne mogu, to nije moje područje, ja sam iz područja edukacijske rehabilitacije, ne iz područja zdravstva i kompetentno govoriti o tim istraživanjima ne bih mogla, ali smatram da diskusija zaista treba biti otvorena. Jasno je da gospodin koji ima autistično dijete očito je proučavao, vidim da barata nekim podacima i dobro je da se javio, meni je drago da se javio. Naravno, zato što neki roditelji svjedoče i kažu da je njihovo iskustvo tako da je nakon što je dijete primilo određenu vakcinu, dobilo temperaturu, dobilo konvulzije, bilo jako loše, nakon toga se promijenilo i počelo se razvijati u drugom smjeru. Prestao je njegov uredan razvoj. Imamo takva svjedočanstva roditelja. Imamo jeste li vi cijepili svoje dijete? Dakle? Jesam. Da? I ja evo nekako mislim da Igorov autizam nema veze sa cijepivom. Jer je to... I stvarno je krenulo nekako već od prvog, drugog, trećeg dana rođenja i onda se razvijalo dalje, odnosno odstupanja su se dalje događala. On nije imao burne reakcije na cijepivo, tako da ja, evo sa svoje strane i osobno, mislim da Igorov autizam nema veze sa cijepivom, ali... Ali ono što bi možda trebalo reći, što je gospodin želio istaknuti, znači ako mi kažemo da je autizam epidemija, da ga ima u Americi sve više, da možda u Hrvatskoj, odnosno ne možda, nego sigurno nismo detektirali, prepoznali, dijagnosticirali svu djecu sa autizmom, da se svi koji su odgovorni i zdravstvo, i socijalna politika, i obrazovanje moraju za to pripremati i moraju biti osposobljeni, ekipirani u svakom smislu i u materijalnom smislu i u profesionalnom pružati odgovarajuću stručnu pomoć svim osobama. Moram vas pitati jednu stvar. 4:1 je odnos, dakle, muške djece i ženske djece. Dakle, muška djeca daleko više oboljevaju. Je li ko radio istraživanje? U čemu je tu kvaka 22? Očito da ima nekakve veze, mislim, jasno je da ima. Da, valjda su jednostavno dječaci u nečemu muška djeca osjetljivija. Da, jednostavno ima ih više. Recite mi još jednu stvar. Ima li kod te djece agresije? Ponekad se javlja agresija, ali mi ne možemo reći da je simptom autizma agresija ili da je to karakteristika autizma. Agresija ili autoagresija se prvenstveno javlja zbog toga što neke potrebe osobe ili djeteta nisu prihvaćene. Dijete ima komunikacijske teškoće, socijalne teškoće, teškoće u sociokognitivnom razvoju. Ne može artikulirati ono što želi, ne može zahtijevati, ne mogu njegove potrebe biti prepoznate na pravi način. I tada će u nekoj situaciji tjeskobe nerazumijevanja dijete reagirati agresijom. To je ono što je Dunja rekla. Ne mora uvijek to biti, ali često je agresija izraz nemogućnosti da se određena potreba izrazi na pravi način. Jer neko dijete koje ima nerazvijen govor i boli ga trbuh ili boli ga zub ili boli ga nešto drugo, ne može pokazati, ne može izraziti na pravi način i ona može postati agresivno. A dobro, da. Mislim, i ljudi su u krajnjoj liniji životinje i jest inteligentnije pa reagiraju na način kao
što divlje zvijeri nešto im smeta pa reagiraju. To mi je potpuno jasno. Ja vam se zahvaljujem na prvom dijelu emisije. Napravit ćemo jednu pauzu za reklame i vraćamo se u studio. Ponovno smo u studiju, gospođa Dunja Tadić, majka 18,5-godišnjeg Igora koji boluje od autizma i gospođa Žarka Klopotan iz Centra za autizam 060500501. Izvrsna prilika da pitate ako imate problem kao što ima ovaj roditelj malo prije koji se javio i rekao da ima autistično dijete. Dunja, ne želim vas mrcvariti. Ali opet vas moram pitati, dakle, vaš sin je po svim medicinskim istraživanjima zdrav, a zapravo nije zdrav. Dugoročno živjeće, ko će se brinuti i kako ćete se brinuti za njega? Znam da je teško pitanje, ali znam da ste i o tome razmišljali tisuću puta. Da. To vam se nametne nakon nekog vremena kao i najvažnije pitanje. Imati dijete sa autizmom, vam otprilike, znači, Igor je recimo procijenjen sad na podređenim nekim, ajmo to uvjetno nazvati, tablicama i dobi, recimo, neki prosjek je kao dijete od 3 godine. Što znači da vi, odnosno ja, cijeli život imam dijete koje zapravo ima 3 godine. Da. Neminovno, jako brzo se počnete pitati šta će biti sa, bez obzira koliko godina imate, šta će biti s njim jednog dana kad vas ne bude. Tako da, evo, ima par opcija i mogućnosti. Ja ću, evo, u svoje ime reći da je meni nekako najzanimljiva i najprihvatljivija taj smještaj u životnoj zajednici. Životna zajednica je oblik cjelodnevne skrbi uz podršku. Što znači da će Igor živjeti. Dajte, molim vas, pojasnite, sigurno ima ljudi koji imaju djecu sa autizmom. Što to znači? Šta je to životna zajednica? Ja prvi put čujem, moram priznati. Dobro. Evo, vi ćete mi objasniti. Životna zajednica je prostor, znači nije i ustanova, to je znači nije smješten u ustanovu, nego je smješten van institucionalnu, da, dobro, to uvijek ima malo problem izgovoriti. Skrb, gdje ja konkretno sam članica udruge za autizam Zagreb i ta udruga je prva udruga koja je uspjela zapravo riješiti takav oblik stanovanja i skrbi za osobe sa autizmom na način da oni imaju svoj prostor, da li je to stan ili kuća, koji je u potpunosti adaptiran i prilagođen njihovim potrebama. I tu imaju skrb, imaju djelatnike koji se brinu za njih i dodatno osoblje koje je potrebno, a kako nije institucija, onda evo mi kao roditelji sudjelujemo u svakodnevno i u njihovim aktivnostima i u daljoj skrbi za njih, u organizaciji nekih dodatnih aktivnosti, poboljšanja, zapravo jedno konstantno poboljšanje uvjeta njihovog života tamo. Što evo Igora čeka za 2-3 godine, otprilike sa 21 godinom je neko optimalno vrijeme da on kroz jedan tranzicijski period gdje će prihvatiti. Ali hoće li to biti problem s obzirom da autistična djeca često imaju šablone, neke svoje, znam jedno dijete koje uvijek mora biti pokriveno istom dekom. Hoće li to biti problem? Upravo zbog toga je taj 3-godišnji tranzicijski program gdje će Igor biti malo po malo privikavan i prilagođen na život u takvoj jednoj zajednici gdje će onda živi sa 4 druge osobe odrasle koje imaju autizam. Imaće svoju sobu, jedan lijepi prostor van te životne zajednice i unutar njega gdje će eto oni živjeti kao cimeri, naravno uz tu podršku koja je 24 sata i uz nas roditelje koji ćemo do kraja i dokad možemo odlaziti tamo. Oni naravno dolaze svojoj kući ili na vikend ili u toku radnog tjedna, sve je stvar nekih navika koje se uspostave. Ali dobro je to što onog momenta kad recimo nemaju više roditelje ili kad mene više ne bude, Igor će već godinama, nadam se da ću
dugo poživjeti, dugo stvarno biti u prilici da budem s njim, ali neće imati taj šok gdje će biti u nekom momentu iščupan iz svog okruženja kao što je dom i neprilagođen možda biti smješten u neki neprimjereni oblik stanovanja, odnosno skrbi, tako da je ovo onako jedna prilika da imaju dostojanstven život u tim zajednicama. Gospođo Klopotan, na ovo što bi sad Dunja rekla prvi put, to čujem i jako mi je drago, koliko Hrvatska ulaže, jeste li vi zadovoljni, mislim, profesionalac, ravnateljica Centra za autizam, jesu li prepoznali, vi kažete da je jedna epidemija autizma u svijetu, je li prepoznala Hrvatska to kao problem, imate li vi problema, jeste li zadovoljni možda, šta ja znam? To je jedno ovako dosta ozbiljno pitanje. Naravno da Hrvatska, Zagreb prepoznaje taj problem i naravno kad imate jedan težak problem i sveobuhvatan problem i zahtjevne osobe s autizmom, da onda ta podrška uvijek može biti veća i uvijek može biti bolja. Unutar Centra za autizam mi imamo isto 3 životne zajednice koje su u Jelkovcu, gdje na ovakav način, kako je opisala gospođa Dunja, žive odrasle osobe s autizmom. Imamo u Centru za autizam oko 100-tinjak osoba, točnije rečeno trenutno 101 osobu sa odraslu osobu sa autizmom iznad 21. godine. Oko 70-tak osoba je koje su baš sa poremećajem iz spektra autizma, 30-tak koje imaju intelektualne teškoće i druge pridružene smetnje. Dakle, radi se zaista o zahtjevnim osobama koje trebaju veliku podršku, koje trebaju dobre materijalne uvjete, koje trebaju mnogo osoblja, koje trebaju dobru zdravstvenu skrb. Ono što bih trenutno rekla da zaista nemamo u Centru za autizam i da nije prepoznato, to je odgovarajuće psihijatrijsko praćenje koje je našim korisnicima potrebno, da nam bude psihijatar, neuropsihijatar, član našega tima. Dakle, zato što mnoge osobe ipak primaju psihofarmake, imaju iz raznih razloga narušeno mentalno zdravlje. I jednostavno je našem timu, koji već postoji u Centru za autizam, neophodno da bismo imali i iz psihijatra kao člana stručnog tima. To je jedan problem. Drugi problem je nedostatak prostora. Svake godine ima nekoliko djece iz osnovnoškolskog programa u Centru za autizam koji imaju 21 godinu, koji se više ne mogu školovati po pravilniku o školovanju osoba, djece sa većim teškoćama u razvoju i koji prelaze u program za odrasle osobe. Dakle, svake godine mi trebamo za jednu grupu ljudi novi prostor i novo osoblje. Tako da, jednostavno, opet je odgovor i ono što smo već i mnogo puta rekli nadležnima, jednostavno ti materijalni kapaciteti, prostorni kapaciteti nisu dovoljni. Nadalje, imamo u Jelkovcu, kako sam spomenula, 3 životne zajednice i tamo jedna je ženska, jedna je muška, jedna je mješovita. I osobe sa autizmom žive u tim zajednicama, eto, na način da njihov život bude što sličniji, da tako kažemo, normalnom, običnom životu. Budući da ste rekli da su autisti dosta povučeni, godi li im ta zajednica svejedno? Godim zajednica. Oni su povučeni, ali opet imaju svoje komunikacijske kanale. Opet im trebaju drugi ljudi, jel? Da, opet im trebaju drugi ljudi. Opet im trebaju i osobe koje skrbe o njima i opet im itekako treba i kontakt njihovih obitelji, njihovi roditelji, njihovi bližnji, susjedi, bake, dede, tete, one koje oni imaju. Oni su i zainteresirani otići u knjižnicu, zainteresirani su otići na bazen na plivanje, izuzetno vole vodu i vole plivanje. To je jedna omiljena aktivnost. Nikad ne možemo osigurati dovoljno tog bazena koliko bi naši korisnici voljeli.
Tako da ima sadržaja u kojima oni uživaju, vole otići u McDonald's, vole otići u slastičarnicu, vole otići u kazalište. Mnogi izuzetno vole glazbu i uživaju u glazbi. Tako da nisu njima strana pozitivna iskustva i dijeljenje interesa kakve imamo i mi drugi. A čime se bavi Igor? Pa evo, baš kako je gospođa Žarska spomenula, Igor je jedan onako vatreni obožavatelj vode, što sam nedavno sasvim slučajno pročitala da ime Igor ima korijen u nekoj grčkoj riječi, da li Igis ili tako nešto, i znači kralj, bog mora. A to Igoru zapravo savršeno odgovara, i evo, možda nam je jasnije malo zašto tako obožava more. Stvarno voli plivat, obožava i uživa u vožnji. Imali smo par situacija gdje smo, išli smo u Bolonju, Igor imao tamo neki zahvat na nogama, gdje bismo otišli na kontrolu, sjeli u auto, izašli na zakazani pregled, završili to za pola sata, sjeli u auto nazad, on ne bi u Zagrebu htio izaći van. Znači, nakon tisuća kilometara i sati vožnje, njemu još uvijek nije bilo dovoljno. Da, to je evo nešto što voli. Ima neke, obožava glazbu, ona ga i umiruje i što tu je nešto. Opuštate? Pa recimo, nekako, prvi put kad smo shvatili, kad smo primijetili da reagira na glazbu, bio u pitanju Goran Karan. I evo, on nas prati sve ove godine. Voli nekako, Gorana Karana. Voli Gorana Karana, obožava Džibonija, tako da, i to su vam uglavnom neki onako lagane pjesme. To smo mi znali komentirati, pa dobro, da li ima i jedna neka brža pjesma, da nije sad neka baš laganica, senteža se njemu svidjela, i možda čak nema niti jedna. Jel da? Da, tako da voli eto te laganije, umirujuće. Dalmatince i lagane pjesme. Dalmatince, da. Mada u obitelji stvarno nemamo nikog tko iz Dalmacije, ali evo tu neka ljubav. More i Dalmatinci, valjda ide jedno uz drugo. Ima, eto, i Igor neke te repetativne radnje, što je gospođa Žarka spomenula. On ima, mi to zovemo koturić, ovako jedan metalni obruč koji je zapravo podmetač za šerpe, lonce, i on to obožava da vrti. Tako da je on otprilike toliko vješt u tome da to zavrti, da niko od nas odraslih ne može na taj način postići da se tom brzinom taj koturić vrti. I naravno, ima i druge aktivnosti. Evo, recimo, ja nekad znam reći, eto, zar baš nisi mogao nijedan crtić naći na televiziji da voliš, ili neku igricu, ili neki mobitel s kojim bi si igrao, te stvari ga ne zanimaju. Znači, nije uopće tech geek. Ne. Da. I dosta smo u interakciji, bez obzira koliko autizam je sve to što je, i što je gospođa Žarka lijepo objasnila. Ja kažem, nekad voljela bi da me bar malo zamijeni nekim mobitelom, što recimo roditelji zdrave djece opet priželjkuju obrnuto. Imamo telefonski poziv. Halo, izvolite. Halo. Izvolite, gospodine. Jeste možda i u eter? Jeste. U osnovi ta bolest je bunt duše što je Bog stavio tijelo, a prije su one bile velika fora. Jako su oni pametni, inteligentni. Dobro. Bili su bogami, kraljevi, carevi, možda biskupi, nadbiskupi. To je bunt duše, ali sad Bog stavlja kušnju i tu dušu i roditelje od te djece autistične. Ali ima lijeka da se to riješi. I to jako pametno, ali nema, nije tableta. Nije tableta. Znači, gospođa, jako pametna, lijepa, nemojte me prekidati, gospođa. Recite, ja vas molim. Znači, ona treba 3 puta do 4 tjedna se pričestiti, ona i njen mužek. Hvala vam. Naravno, svaki čovjek na svoj način rješava problem, neki religijom. Kako vi, osim što ste rekli da ste se teško u nekim trenucima mirili s tim, imate li vi neki svoj ispušni ventil? Pa, imam sigurno. Meni, evo, recimo, druženje i podrška prijateljica jako puno znači. To nisu prijateljice koje imaju problem poput vas? Nisu, ali eto, imamo taj neki zaista visoki nivo razumijevanja. Nekad vam je možda bolje malo se odmaći
od možda mama i roditelja koji imaju isti problem, jer onda nekako se vrtite stalno istu priču. Ali evo, ja, moj najbolji ispušni ventil je, mislim, optimizam koji ja imam i gdje Igor i ja idemo kroz život, kao da on taj autizam i nema. I mislim da je to taj pristup općenito i to što smo mi i ljude oko nas i svi obitelji stvarno Igoru pristupaju kao da nas savršeno razumije. Naravno, mislim, ne traže se od njega stvari koje znamo da on ne može napraviti. Ali, evo, kod nas niko obitelj nije nesretan što Igor ima autizam. Mi smo zapravo, eto, nekako shvatili, naučili biti sretni s tim što imamo i s Igorom, s takvim kakav je. Ta djeca općenito i djeca s posebnim potrebama i sad ne bih nabrala sve posebno, ali imaju tu jednu dozu ljubavi, energije s kojom vas pune i to zaista nije niti floskula, niti utjeha nama roditeljima koji, eto, znate, će reći on mene napuni ljubav. To je zaista tako. Oni zdi teško je, ali taj neki mali sitnica neka koja vam on popravi dan ili vam pokažu da su nešto naučili ili u svojim nekim mogućnostima napravi čak i neku šalu što Igor zna svemno na vrijeme, to vam stvarno definitivno popravi dan. Pa dobro, mislim, gledajte, vi možete imati dijete okej, zdravo i ne znam šta, pa da se onda pojave problemi u 18. godini, u 19. nemam pojma. Dakle, to nije kriterij, je li tako? Da. Recite mi za ljude koji možda se stide, koji možda to smatraju nekakvom božjom kaznom ili bilo čim, ima li tih centara za autizam, udruga za autizam, gdje se ti ljudi mogu obraćati za pomoć? U Zagrebu postoji centar za autizam. Ja dolazim iz centra za autizam i Dunjin sin je učenik centra za autizam. Centar za autizam je velika ustanova, još uvijek ima svoje ustrojbene jedinice u Rijeci i u Splitu, premda smo u transformaciji i ti gradovi će osnovati svoje samostalne centre za autizam u najskorije vrijeme. U Osijeku će se također osnovati centar za autizam. Postoji edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, kabinet za poremećaje i spektra autizma. Postoje zdravstvene ustanove koje također mogu pomoći u prepoznavanju i dijagnosticiranju autizma. To je ipak ponajviše u Zagrebu. Imamo li dovoljno stručnjaka? Ipak moramo zaključiti i reći da nemamo. Nemamo dovoljno centara za dijagnostiku, dakle mjesta gdje se može autizam dijagnosticirati i gdje se roditeljima paralelno sa dijagnosticiranjem može pružiti odgovarajuća stručna pomoć i naravno djetetu. Rana intervencija je tu važna. I postoje i udruge, postoji krovna udruga za autizam koja se zove Savez udruga za autizam Hrvatske koja ima niz članica. Evo, Udruga za autizam Zagreb je jedna od članica i Rijeka, Split, Dubrovnik, Osijek, Pula, Nova Gradiška, ne znam koga sam za Karlovac, Prelog, Čakovec. Postoji, mislim da postoji 13 ili 14 udruga. Evo, u Bjelovaru je osnovana Udruga za autizam. Dakle, to je taj nevladin sektor gdje se roditelji angažiraju da bi što više govorili u svojim sredinama o djeci s autizmom, osobama s autizmom, da bi se što više čulo i uvažilo osobe s autizmom i prepoznalo njihove potrebe. U travanju je zapravo mjesec svijesti o autizmu, ali dobro bi bilo reći da cijela godina i svaki mjesec treba biti prisutna svijest o autizmu i briga i podrška djeci, osobama sa autizmom i njihovim obiteljima. Dunja, susretali ste se sa puno vjerojatno tih roditelja. Imaju li oni još drugu djecu? Vi nemate, vi imate samo Igora. Imam samo Igora. Da, jako puno roditelja ima, po još jednu ili dva čak djeteta. I kako zapravo to, uopće, gospođo Žarka, kako onda to funkcionira u obitelji? Jedno dijete ipak...
na različite načine. Tu opet treba reći da je svaka obitelj različita i uglavnom obitelji se nose sa ipak problemima koje imaju. Ponekada nam se roditelji žale da brat koji ima autizam podere bilježnice, sekici ili joj baš hoće nešto pošarati ili joj ne da da vježba klavir, nego baš hoće zaklopiti onaj poklopac da ona ne može vježbati. Imamo stariju braću koja pružaju veliku podršku, zainteresirani su, pomažu roditeljima. Različite su situacije. Imamo i mnogo starije sestre koje također na različite načine se uključuju u skrb. Zaista svaka obitelj ima svoju priču. Neke obitelji su jednoroditeljske, neki roditelji su samohrani. Kod starijih naravno već je jedan roditelj je umro, imamo i situacije gdje su korisnici više nemaju roditelje nego imaju druge osobe iz obitelji koje skrbe. Tu je opet kao i u svakoj obitelji. Svaka obitelj ima svoju priču i svako dijete sa autizmom je zasebna priča. Moram reći da imamo i nekoliko djece u centru za autizam gdje recimo ima dvoje djece u obitelji sa autizmom. Događa se i takve situacije i roditelji, obitelji nose se sa tim prilikama koje i rješavaju situacije koje nisu uvijek jednostavne, koje su kompleksne, jer i djeca sa autizmom opet među sobom različito funkcioniraju. Neko ima veće teškoće, neko ima manje teškoće, neko lakše prođe kroz pubertet, neko vrlo teško prođe kroz pubertet. Eto, jednostavno i kod djece i obitelji sa autizmom je na neki način i kao kod svih drugih obitelji i različito. Da, ono, problema, da. Ako imaš, da. Imaš ih. Da. Dunja, ko čuva Igora sad? Igor je trenutno kod tate. Tako da je kod njega, inače ide u centar za autizam i imam jednu djevojku koja mi povremeno uskoči kad je to potrebno. Znači, večeras čuo sam da imate namjeru se nalaziti s prijateljicama. Znači, večeras nemate brige. Da. Dakle, Igor neće praviti nikakav problem. Neće, jer stvarno tatu obožava. A Igor sad sa 18 godina, vjerovatno mu je tata puno zanimljivije društvo od mame koja je možda čak nekad naporna i tako. Jel? Njih dvojica, sigurno imaju tako više zajedničkih interesa. Tako da večeras stvarno se ne brinem da ću mu faliti. Znači da je tata bolji od mame, to želite reći? Pa možda sad čak i u ovim godinama. Ono što me možda malo zabrinulo, ta brojka, zaista je li u pitanju neko, ko je rekao ovaj čovjek, možemo u svemira, ne možemo riješiti problem tog autizma. Jel ne ulažemo dovoljno ili što? Kao i mnoge druge probleme koje imamo, pa ne možemo ih riješiti. I društvene i zdravstvene. Sigurno bismo u Hrvatskoj trebali mnogo više ulagati. Ne vjerujem da imamo kapacitete da bismo mogli istraživati uzrok autizma. To bi sigurno za nas bilo previše i preskupo, ali ono što možemo učiniti bolje, možemo poboljšavati uvjete života, dakle za odrasle osobe, uvjete stanovanja, uvjete školovanja. Jasno, da, to sve, je ono sve što, problem da, jest, što da, mi taj novac. Možemo. Ja vam se zahvaljujem što ste mi puno pomogli da shvatim. Inače, naši gledatelji, pitanje je bilo ovi koji ne dolaze sabornici na posao, da li zaslužuju 0 kuna, kaže 71%, minimala 24%, 7000 kuna 3%, a punu plaću 2%. Ja sam zahvaljujem što ste sudjelovali u emisiji, zahvaljujem što ste zvali. Vidimo se u četvrtak. U četvrtak ću se malo baviti onim čim se najmanje volim baviti, a to je politika.